Sa portala 24 sata info poručuju da će, ukoliko nastave sa pritiscima, podići tužbu protiv slovenskog Valicona. Navode kako im ne treba suradnja jer svi klijenti i mnogobrojne agencije sa kojima surađuju prihvataju relevantne rezultate Google Analyticsa. Naša namjera je da ne dozvolimo Valiconu da nekom njihovom metodom vrše presudan utjecaj na ocjenu posjećenosti bilo kojeg portala. Očigledno je da je Valicon u panici da će izgubiti svoj uljuljani monopol na BH tržištu, te im ovim putem želimo sretan rad ukoliko uspiju uvjeriti ostale portale da zapravo ne treba vjerovati Google i svojim očima, nego samo baš njima, stoji u priopćenju portala 24 sata info.